Desetljećima je Jugoslavenska narodna armija predstavljana kao jedna od najjačih vojnih sila u Europi. Imala je stotine tisuća vojnika, tisuće tenkova, moderne avione, jaku mornaricu i ogromna skladišta oružja. Kasarne su se nalazile u gotovo svakom većem gradu, a njezina prisutnost bila je dio svakodnevnog života. Za mnoge obične ljude nije bila samo vojska. Prema dostupnim povijesnim izvorima, ona je u to vrijeme smatrana simbolom države, reda, stabilnosti i sigurnosti. Generacije muškaraca odlazile su na služenje vojnoga roka, a u školama i medijima često se ponavljalo da je to sila koja može obraniti zemlju od svakog vanjskog neprijatelja. Mnogi su vjerovali da je ta vojska nepobjediva i da njezinu snagu nitko ne može ugroziti. Međutim, početkom 90-ih godina dogodilo se nešto što je malo tko mogao predvidjeti. Vojska koja je građena da čuva granice našla se usred unutarnjeg sukoba. Umjesto obrane od stranih sila, njezine su postrojbe izašle na ulice i puteve vlastite zemlje. U kratkom vremenu ta velika mašinerija suočila se s problemima koje njezini generali nisu predvidjeli. Pokazalo se da velika količina oružja nije dovoljna za brzu i laku pobjedu. Pred očima javnosti, korak po korak, počeo se rušiti mit građen 50 godina. Kako je zapravo pao mit o nepobjedivoj JNA? Što se dogodilo iza kulisa te velike vojne sile i zašto njezina nadmoć na kraju nije bila presudna? Da bismo razumjeli kako je ovaj mit nastao, moramo pogledati povijest nakon Drugog svjetskog rata. JNA je svoju tradiciju crpila iz partizanskog pokreta. Na toj tradiciji izgrađena je ideja o takozvanoj općenarodnoj obrani. To je značilo da se u slučaju rata cijeli narod treba pretvoriti u vojsku. Država je ulagala ogroman novac u vojnu industriju. Tvornice u Bosni, Hrvatskoj i Srbiji proizvodile su domaće puške, tenkove, avione i municiju. Skladišta su bila puna, a rezervni sastav brojao je milijune ljudi koji su redovito pozivani na vojne vježbe. Vojni rok povezivao je ljude iz svih republika i stvarao privid potpunog jedinstva. Na papiru, JNA je bila ozbiljna, strogo organizirana i tehnički nadmoćna sila s jasnim zapovjednim lancem. Ipak, gledano iz današnje perspektive, povijest nas uči da sama veličina vojske ne jamči uspjeh u ratu. Možete imati najbolje tenkove i najmodernije avione, ali ako nemate jasan politički cilj, ako unutar sustava nema jedinstva i ako vojska izgubi podršku naroda na terenu, njezina snaga brzo počinje slabiti. Upravo to se dogodilo početkom 90-ih godina, kada su se duboke političke pukotine u državi prenijele na vojne redove. Prvi i najveći problem bio je taj što je JNA odjednom postala vojska bez jasne države. Ona je stvorena, odgajana i financirana da brani socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju od napada s istoka ili sa zapada. No, potkraj 80-ih i početkom 90-ih godina ta se država počela raspadati. Slovenija i Hrvatska tražile su veća prava, a kasnije i potpunu neovisnost. Savezne institucije u Beogradu slabile su iz mjeseca u mjesec, a republike više nisu gledale jednako na budućnost zajedničke zemlje. U takvoj situaciji je sve teže mogla tvrditi da je neutralna i da pripada svima. Mnogi građani u Hrvatskoj i Sloveniji počeli su je doživljavati kao vojsku jedne politike, a ne cijele federacije. To je bio ogroman psihološki udarac za cijeli sustav. Kada oficiri i vojnici ne znaju koga točno brane, kada nemaju jasan odgovor na pitanje tko im je stvarni neprijatelj i kada država za koju su položili zakletvu nestaje pred njihovim očima, tada njezina unutrašnja snaga počinje pucati. Vojska je izgubila svoj politički oslonac, a bez njega nijedan plan napada ili obrane nije mogao dugoročno uspjeti. Rat je ubrzo otkrio slabosti koje se ranije nisu vidjele, a jedna od najvećih bio je moral samih vojnika. JNA nije bila sastavljena samo od profesionalaca koji rade za plaću. Njezinu osnovu činili su mladi ročnici,
19-godišnjaci koji su poslani na odsluženje obaveznog vojnog roka iz svih krajeva bivše države. Kada su počeli sukobi u Sloveniji, a potom i u Hrvatskoj, mnogi od tih mladića nisu razumjeli zašto su poslani na teren. Nisu željeli ratovati protiv ljudi s kojima su do jučer živjeli. Mnogi su dolazili iz republika koje su proglasile razdruživanje, a obitelji su im se nalazile s druge strane linije. Zbog toga su se na terenu počela događati masovna dezertiranja i odbijanja zapovjedi. Mladi vojnici bježali su iz kolona i predavali se lokalnim stražama, a među zapovjednicima je zavladala velika nesigurnost. Bilo je primjera gdje su cijele posade tenkova odbijale pucati na barikade ili naseljena mjesta. Pokazalo se da je ENA ima tehniku, ali nema jedinstven moral kod svojih ljudi. S druge strane, hrvatske snage su na samom početku bile znatno slabije opremljene, ali su imale snažan motiv. Ti ljudi su branili svoje gradove, svoja sela, svoje obitelji i svoje domove. Taj jednostavan razlog razumio je svaki običan čovjek na terenu, i to je bila prevaga koju tehnika nije mogla lako poništiti. Idući problem s kojim se je ENA suočila bio je teren. Vojna doktrina ove vojske bila je pripremana za velike bitke na otvorenim prostorima, poput Panonskih ravnica, gdje tenkovske jedinice i teška artiljerija mogu lako manevrirati. Međutim, sukobi u Hrvatskoj vodili su se na sasvim drugačijem terenu. Vodili su se u gradovima, selima, na uskim cestama, kroz šume i brda Like i Banovine te u kršu Dalmacije. Na takvim mjestima velika vojna mašinerija često nije mogla iskoristiti svoju prednost u naoružanju. Lokalni branitelji znali su svaki put, svaku ulicu, svaku zgradu i svaki grm u svom kraju. Koristili su barikade, rušili mostove i blokirali uske prometnice kako bi zaustavili kretanje vojnih kolona. Pokazalo se da je teški tenk izuzetno snažan na livadi, ali u uskoj gradskoj ulici, među kućama i ruševinama, on gubi svoju moć i postaje laka meta za laka protooklopna sredstva. Kolona vozila jaka je dok se kreće brzinom koju diktira plan, ali čim naiđe na prepreku i stane, čim izgubi pregled nad okolinom, ona postaje vrlo ranjiva. Logistika je ENA imala ogromne probleme s dostavom hrane, municije i goriva jedinicama koje su bile odsječene na cestama ili blokirane u svojim kasarnama. Tako je teren, korak po korak, smanjivao tehničku nadmoć savezne vojske. Osim problema s moralom i terenom, rat je pokazao da je ENA bila velika, troma i birokratska vojska. Takvi sustavi teško funkcioniraju kada se situacija na terenu mijenja iz sata u sat. Sukobi u Hrvatskoj nisu bili klasični sukobi dviju velikih i pravilno raspoređenih armija na jasno definiranoj bojišnici. To je bio kaotičan, lokalni i politički vrlo kompliciran rat. Odluke generalštaba u Beogradu često su kasnile jer su prolazile kroz dugotrajne procedure i političke pritiske. Zapovjedi koje su stizale na teren nerijetko su bile nejasne ili kontradiktorne. Oficiri na nižim razinama bojali su se preuzeti odgovornost i donijeti brze odluke bez odobrenja s vrha. Postojale su velike razlike između onoga što se govorilo u službenim priopćenjima za javnost i onoga što se stvarno događalo na bojištu. Komunikacija između različitih jedinica bila je loša, a prilagodba novim okolnostima gerilskog i gradskog ratovanja tekla je presporo. ENA je djelovala kao sila koja ima veliku razornu moć, ali nije imala jasnu i ostvarivu strategiju. Mogli su upotrijebiti tešku artiljeriju i nanijeti veliku štetu, ali nisu mogli lako kontrolirati prostor, niti su znali kako riješiti političke posljedice svojih vojnih poteza. Svi ti čimbenici doveli su do nečega što možemo nazvati psihološkim slomom mita. Jedan vojni mit ne propada odjednom, u jednom danu ili kroz samo jednu bitku. On se ruši postupno, pred očima običnih ljudi koji prate vijesti. Prvo su građani vidjeli da se moćni tenkovi mogu zaustaviti običnim kamionima ili barikadama na cestama. Zatim su vidjeli da lokalne straže mogu blokirati velike kasarne i isključiti im struju i vodu. Nakon toga su u javnost počele dolaziti snimke napada na vojne kolone i predaje pojedinih vojnika i oficira. Na kraju, javnost je svjedočila situacijama u kojima velika savezna vojska mora pregovarati s lokalnim vlastima, povlačiti svoje snage
ili mijenjati ranije najavljene planove. Za ljude koji su desetljećima odgajani u uvjerenju da je ENA nedodirljiva i svemoćna, to je bio golem šok. Strah koji je ta vojska ranije izazivala svojom pojavom počeo je nestajati. U vojnoj strategiji strah protivnika često vrijedi jednako kao i samo oružje. Kada tvoji protivnici prestanu vjerovati da si nepobjediv, ti gubiš polovicu svoje stvarne moći. Kada je taj strah nestao na terenu, promijenio se i cjelokupni odnos snaga u sukobu. U isto vrijeme, dok je ENA gubila svoju unutrašnju koheziju, hrvatska strana je prolazila kroz proces organizacije. Na samom početku, u ljeto 1991. godine, njezine snage nisu imale ono što ima svaka prava vojska. Nedostajalo je svega: modernog oružja, uniformi, teškog naoružanja, iskusnog zapovjednog kadra i logističke podrške. Obrana se u tim prvim mjesecima oslanjala na policijske postrojbe, prve odrede Zbora narodne garde i lokalne dragovoljce koji su često imali samo lovačko ili staro trofejno oružje. Međutim, sustav se gradio u hodu pod stalnim pritiskom borbi. Preuzimanjem pojedinih vojarni i skladišta JNA, hrvatske snage su došle do prijeko potrebnog teškog naoružanja, tenkova i municije. Svaka preživljena kriza, svaki obranjeni grad i svaka uspješna obrambena akcija donosili su dragocjeno iskustvo. Ljudi koji u lipnju 1991. nisu znali gotovo ništa o vojnoj taktici, do jeseni su postali iskusni borci koji su znali kako se postaviti prema tehnički nadmoćnijem protivniku. Odnos snaga se polako počeo mijenjati, a prednost koju je JNA imala u broju cijevi i oklopa počela se topiti pred novom organizacijom na terenu. Na kraju se pokazalo da vojna sila sama po sebi ne može riješiti duboke političke i društvene probleme. JNA je mogla upotrijebiti silu, mogla je zauzeti određeni prostor, cestu, brdo ili vojarnu. Mogla je nanijeti velike gubitke i razaranja. Ali, prema dostupnim povijesnim izvorima, ona nije mogla ostvariti ono najvažnije. Nije mogla vratiti povjerenje ljudi, niti je mogla zaustaviti politički raspad države. Nije mogla prisiliti republike koje su odlučile otići da se vrate u stari sustav, niti je mogla dugoročno kontrolirati gradove u kojima je većinsko stanovništvo više nije prihvaćalo kao svoju vojsku. Kada jedna vojska izgubi svoju jasnu političku svrhu i kada je narod na terenu počne doživljavati kao stranu silu, njezina sudbina postaje upitna, bez obzira na to koliko oružja ima u svojim skladištima. To je bio temeljni razlog zašto je mit o njezinoj nepobjedivosti morao pasti. Gledano iz današnje perspektive, raspad JNA i slom njezinog mita označili su kraj jedne epohe. Ta vojska nije doživjela slom zato što nije imala dovoljno oružja ili opreme. Imala je i više nego dovoljno. Pala je zato što se raspala država koju je trebala braniti, jer su unutrašnje podjele uništile njezin zapovjedni lanac i moral njezinih vojnika. Mit je srušen onog trenutka kada su obični ljudi shvatili da se iza velike i sjajne fasade krije trom sustav pun slabosti, nesigurnosti i straha. Taj proces se nije dogodio samo na bojištu, kroz vojni poraz, nego ponajprije u glavama ljudi koji su prestali vjerovati u njezinu snagu. JNA je imala tenkove, avione i topove. Ali kada je izgubila smisao, izgubila je ono najvažnije, vjeru da je nepobjediva.